Ćao ljudi, htjela sam vam reći da sam se vratio sa snimanjem, a dobio sam hoverboard, a snimat ću kako se vozim. Možda ću snimati kako se vozim, ali ovo tu je moj hoverboard, sada mi se puni. Eto, vidite ga. Eto, sam malo. Sada se puni koliko vidite. Eto. Ovo tu ide sa... Znači tako. Ovo tu je kutija od njega. Samo da zatvorim svjetlo. Ovo tu je kutija od njega. Nažalost, nema Bluetooth. Inače bi slušao i pjesme ostale. Dobio sam i ovo. Sada ću da ručem svjetlo. Eto, ovo tu je Minecraft. Koliko vi vidite. A više volim Minecraft igrat. Ovo tu sam dobio od drugih. Ovo tu još dok je bilo 2015. godina. Inače, obrnuto malo. To sam vam sada htio reći da ću snimati. A vratio sam se i molim vas subajte se na moj kanal, zato jer bih htio vam pokazati više takvih videa. Molim vas, pomognite mi bar do 50 subscribera, jer to je za mene velik broj 50, sada imam 32, imam subscribera. Molim te, subajte se na kanal i to je to što sam vam htio reći. Do sljedećeg videa. Pozdrav!